Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam slasticu vrhunskog izgleda i okusa, neodoljivu tortu od jagoda. Ova torta sastoji se od 3 ukusna sloja. Biskvita iz domaće radinosti, bijelog sloja kojeg sam napravila od sira i šlaga, te završnog želatinoznog sloja punjenog jagodama. Efekt koji će izazvati na stolu je zagarantiran jer jagode u kristalno providnom crvenkastom sloju izgledaju božanstveno. A i okus je upravo takav. Pogledajte naš recept i napravite ovu tortu što prije dok traje sezona jagoda. Za biskvit trebamo brašno, šećer, jogurt, jaje, maslac, mlijeko, sol, prašak za pecivo i aromu vanilije. Uključit ću štednjak i u posudi na štednjaku otopit ćemo maslac. Možete ga narezati na manje komadiće da se prije otopi. Maslac se skoro otopio, gasim štednjak i posudu stavljam sa strane da se rastopljeni maslac malo rashladi. U posudu sa brašnom dodat ćemo prašak za pecivo i sol i to promiješati. Ostavljam ga sa strane. Rashlađeni otopljeni maslac sipajte u posudu, dodajte šećer i to smiksajte na niskoj brzini. Zatim u posudu dodajte jaje. To smiksajte. Dodajte mlijeko. Ubacite jogurt i aromu vanilije. To dobro smiksajte. Na kraju u smjesu dodajte suhe sastojke. Smjesa je spremna za pečenje. Namastit ću kalup za torte sa maslacem. Ovo je moje klasičnih dimenzija 26 cm. Dobro svugdje razmažite. Tako. Dodajem brašno. Namašćeni kalup obrašnit ću iznad sudopera. Kalup je spreman. Prebacite smjesu u kalup. Izgrabite sve izdjele. Lijepo izravnajte. Pazite da dođe do svih rubova. Kalup još malo lupite odozdo da se smjesa zaravna. Biskvit je spreman za pečenje. Biskvit se peče na 180 stupnjeva u zagrijanoj rerni 15 minuta. Tad ćemo ga provjeriti sa čačkalicom. Prošlo je 15 minuta. Provjerit ćemo da li je biskvit pečen. Evo, gdje god ubodem, čačkalica je potpuno suha. Ostavit ćemo biskvit da se kratko ohladi. Prošlo je 10 minuta. Evo, obruč se jako lijepo skinuo. Uzet ću biskvit i staviti ga na stalak za torte. Napravite to pažljivo kako biskvit ne bi pukao. Evo ga. Za bijeli kremasti sloj trebamo krem sir, vrhnje za šlag, šećer u prahu, aromu vanilije, mljevenu želatinu i hladnu vodu. Želatinu ubacite u hladnu vodu, promiješajte da se otopi i ostavite 10 minuta da nabubri. U posudu za miksanje prebacite
krem sir i izmiksajte ga. Ulijte vrhnje za šlag i nastavite miksati. Prije nego dodate šećer, malo ručno izmiješajte da se sav sir pomiješa sa šlagom. U smjesu dodajte šećer u prahu. Na kraju unutra dodajte aromu vanilije. Opet sve dobro umutite. U ovu smjesu još treba dodati želatinu. Uključit ću štednjak i u vodenoj kupelji ćemo otopiti želatinu do kraja. Voda je zakipila. Miješajte želatinu da se bolje otopi. Evo ga, gotova je. Isključila sam štednjak, mičem sa strane. Maknut ću i posudu da se brže ohladi. Spojit ćemo želatinu sa smjesom šlaga i sira. I dobro izmiksati. Sad ćemo bijeli sloj staviti na biskvit. Uzmite prsten od kalupa za torte i stavite ga oko biskvita i onda ga zatvorite. Prsten sam prethodno namazala sa maslacem. Na ovakav način dobit ćemo pravilan izgled naše torte. Sipajte bijelu smjesu i onda je rasporedite po biskvitu ravnomjerno. Dobro je rasporedite sve do rubova. Ovaj dio je gotov. Prije završnog sloja torta ide na hlađenje minimalno pola sata u frižider. Za završni sloj trebamo jagode, crveni preljev za torte, šećer i vodu. Dok se torta hladi, narezat ću jagode na pola. Jagode su narezane i spremne za završni sloj. Dosadašnji slojevi su se ohladili i vrijeme je da na njih poslažemo jagode. Nemojte ih slagati do ruba, znači nekakvih oko 1 cm od ruba. Prvi krug je gotov, sad ćemo popuniti unutrašnjost. Sada slažem drugi sloj jagoda. Na taj način malo će viriti iznad želatinoznog sloja. Završili smo sa slojem jagoda. Pomiješat ćemo šećer i preljev za torte. Ovako. I sad ćemo ga zagrijavati u posudi na štednjaku. U posudu stavljam hladnu vodu i odmah dodajem smjesu preljeva i šećera. Smjesu treba stalno miješati dok ne zakipi. Smjesa je zakipila, gasim štednjak i stavljam smjesu sa strane da se počne hladiti. Ostavit ću je ovako nekoliko minuta. Preljev se ohladio na sobnu temperaturu i sad ćemo ga izliti na jagode. Ovo prekrasno izgleda. Ostavit ćemo prvo da se tu malo skrutne, a onda ide na finalno hlađenje u frižider. Najbolje bi bilo da ostane preko noći. Preljev se već počeo stvrdnjavati i sad se samo valja strpiti do sutra. Torta se ohladila i sad ću odvojiti prsten da je možemo poslužiti. Pažljivo ga skidam.
Uzet ću ovu veliku krišku. Baš mi se sviđa. Poslužila sam tortu od jagoda i moram priznati da izgleda prekrasno i vrlo elegantno. Nadmašila je sva očekivanja. Sad ću vidjeti je li toliko i ukusna. Ovu tortu obavezno morate napraviti jer je stvarno nešto posebno. Zrele i mirišljave jagode glavni su sastojak ove torte, no uživat ćete i u dva preostala sloja. Biskvit je mekan i ukusan, a bijeli sloj od sira i šlaga fino povezuje sastojke u skladnu cjelinu. Torta nije preslatka, a svi okusi fino su izbalansirani za vrhunski doživljaj na vašem stolu. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale recepte pogledajte na našoj web stranici receptura.com. Bye!